a govorili su za mene da sam lud. Imam jednog bratića, u njegovoj kući se sastajala cijela obitelj, da sam poludio, da nisam normalan, šta on radi sad? Jeli? Kaže, oni te smatrali, ja kažem, ja sam kod dijete slušao, kaže, jedino moja mama nije htjela to slušati, ovi su drugi, cijeli rod, odricali me se. Da bi ja 15, 16, 17 godina molio se za njih, da mi Bog da samo jednu priliku da im objasnim zašto sam ja pošao svaki dan na misu. I to se dogodilo jedan put u Međugorju, bilo je to na uzvišenje Svetog križa kad se slavi Sveta misa na Križevcu gore. I sjedio sam sa strane gore kad se ispneš pa lijevo na jednom kamenu i rekao sam, Gospodine, pa dotakni im srce samo da im mogu reći zašto ja idem u crkvu. I kad sam došao doma, nazvao sam brata i ocu sam poslao neki novac u Bosnu gdje su živjeli. Rekao, je li stari dobio novac, poslao sam nešto po jednoj časnoj sestri. Kaže, nije, ali dobro je da si nazvao, jer jučer smo se sastali svi koji smo imali prigovora na tvoje obraćenje i zajedno smo se složili da smo teško pogriješili prema tebi, pa je stari rekao da te nazovem i da te molimo proštenje za sve što su rekli protiv mene. Ja kažem, kad je to bilo? Pa kaže, tamo u to neko vrijeme, ne znam koliko je to sati bilo, ja kažem, ja nisam njemu rekao. Točno u vrijeme kad sam ja to rekao na Križevcu, tada su oni donijeli odluku. Tog trenutka je đavao iz moga roda otišao. Vidite, to je čudo koje sam ja doživio u Međugorju. I poslije otac koji je bio protiv toga, on je meni i mojoj djeci ljubio ruku kao što se papi ljubi ruka. I na kraju nisam htio da neispovjeđen i nepomiren s Bogom s ovog svijeta ode. Ja sam rekao, Bože, daj mi milost da mi otac pomiran s tobom ode s ovog svijeta. I kad je bio teško bolestan, onda sam zamolio svoga, moj otac je pravoslavac i mati, mi smo pod rijetlom nekakvi Rusi ili Ukrajinci, brodolomci kod Zadra, ostali bez svega, pa se nastanili ovdje zbog istočnog obreda, prikrpali se Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Tako da u mojoj krvi ima četiri naroda koji se danas idealno politički ne podnose, to su Rusi, Ukrajinci, Srbi i Hrvati, a pogledajte kako lijepo žive u meni. Uopće se ne svađaju i ne traže inozemnu oružanu silu da ih spasi. Nažalost, jer gdje je više oružja, tu će više smrti biti. Tu ne dolazi život. Evo, ali da, i onda sam ja zamolio ovoga velečasnog Božu Belinića, kojeg znam još dok je bio bogoslov, jedan gospin čovjek, svećenički marijanski pokret, oni su baš u Gospi posebno posvećeni. I ja sam rekao, bi li ti htio otići mome starom ispovjediti ga i dati mu pomazanje i tako, jer je u lošem stanju. On kaže, a će on to primiti? Rekao, ja ne znam. Evo, ja sam uzeo jednu devetnicu da molim na tu nakanu svetih misa i litanija krvi Kristove, pa ako on htjedne primiti, ja sam svoje učinio, ako ne htjedne, ja to ne mogu ništa. Ali idemo tako, kaže, pa dobro, poći ćemo. I kad smo došli tamo, on je zaista ko svijeća na kraju bio već, nije mogao ni sjediti, nego onako. Ja kažem, ja sam samo u sebi ponavljao, krvi Kristova, pobjednice zlih duhova, spasi nas. Krvi Kristova, pobjednice zlih duhova, spasi nas. Jer ta mi je molitva najviše pobjeda donijela. Đavao bježi od krvi Kristove, ne može joj ništa. I molio sam dok oni nisu ostali bez riječi. Znaš, bio razgovor običan, idu priča i oni, ja samo to molim. Kad je Duh Sveti sišao po zazivu krvi Kristove, a đavli se morali razbježati, oni više nisu imali nadahnuća, nisu znali što bi govorili. Ja sam tad rekao, oče dragi ti, ovo je moj dragi prijatelj, ovo je katolički svećenik, on mi je ko brat, ko sin, mi smo jako dobri. On kaže, djeco draga, drago mi je da se volite,
Onda sam rekao, oče dragi, ti znaš da te volim i da bi ti učinio sve najbolje što mogu, a ono što ja znam, što bi ti možda moglo pomoći ako ti to htjedneš. U Bibliji piše, ako tko boluje, zovite crkvene starješine da mole nad njim mažući ga uljem, pa će dotični ozdraviti. To ti ovaj moj prijatelj može učiniti. A on kaže, djeco draga, što god vi mislite da je dobro, ja sam to spreman primiti. I onda mi velečasni Božo kaže, ali ja moram s njime ostati. Na samo malo. Nije rekao, moram ga ispovjediti, jer obično ljudi koji dugo žive tako nepovezani s Bogom, njihova je glavna riječ, nisam ubio, nisam ukrao, ja sam pošten čovjek, to ga vrijeđaš kad kaže da treba ići na ispovjed, je li? On se ispovjedao nekih 20 minuta, otac koji je jedva govorio, ječala je soba tamo, bio još jedan hodnik, dupla vrata između nas, jer smo mi u kuhinji bili da ne smetamo, i dolazi Božo, rumen, crven u licu, kaže, Bože dragi, nikad ljepše ispovjedi nisam imao nego što je bila ova. Tako se je dobro ispovjedio. I na kraju me gleda i kaže, naš Gospod nije htio da mi budemo podijeljeni. On nije kriv što se rodio ni zaslužan u pravoslavnoj crkvi, niti je Božo kriv ili zaslužan što se rodio u katoličkoj crkvi. A bili smo jedna crkva 1054 godine, 1000 godina zajedničkih svetaca, štujemo presveto trojstvo, ljubimo blaženu djevicu Mariju, kad je sav ostali svijet ne ljubi, imamo iste sakramente, imamo isto valjano rukopoloženje, ali što nemamo isto? Svađu ljudsku, gdje će biti zemaljski centar crkve? Krist nije na zemlji od onoga trenutka od kada je uzašao na nebesa i čekamo njegov drugi dolazak. Ali je na zemlji prisutan po Duhu Svetom u Euharistiji, u svetim sakramentima. To je jedino mjesto gdje imamo izravnu vezu s nebom, gdje je pravi onaj Isus Krist iz Nazareta koji je sada kod Oca i čeka što će Duh Sveti napraviti, koliko će duša moći spasiti, ako htjedno vjerovati. Jer, a što mi radimo? Na što se svodi naša vjera? Evo, nisam znao da će me Duh voditi ovim putem, ali mislim da je korisno, jer ima puno tih stvari koje danas leže nad nama kao gromovi koji trebaju početi pucati po nama. Vratimo se Bogu svim srcem, svom snagom, svom pameću svojom, svim umom svojim i jednostavno će nestati zla tamo gdje smo mi. Jedan Mojsije je dosta da se spasi sav narod. Jedan vjernik u rodu je dosta da se spasi čitav rod. Gospodin mi je rekao jedan put, moli za hrvatske rodove. Ja mislim, kako da molim za hrvatske rodove, jer pristajem sve što kaže. Jer... Pa sam mislio, to treba moliti za duše u čistilište. Ja to probao moliti, ali to ništa, ko da čitam novine. Nema u srcu ništa, ako molitva nije u srcu, ništa od toga što zvuk izlazi. I onda, ja sam molio, rekao, molim te za hrvatske rodove i hrvatski narod. I kad sam rekao hrvatski narod, prazno, što je ovo, Gospodine? Kako ne mogu reći sad? Mogu reći, u Duhu Božjem mogu moliti za hrvatske rodove, ali ne mogu za narod. Nije mi bilo jasno, zašto to nije? I onda sam shvatio. Kad kažeš hrvatski narod po današnjem shvaćanju naroda, tu imaš svašta. Tu imaš hrvatskih rodova, tu imaš talijanskih rodova, tu imaš mađarskih rodova, tu imaš njemačkih rodova, tu imaš albanskih rodova, tu imaš i srpskih rodova, tu imaš ruskih rodova, ukrajinskih rodova, šta sve nije ovdje dolazilo i prihvatili su hrvatstvo. Tako je bila jedna doktorica Arbanas iz, oni su tu od ovih iz Zadra i
Ja kažem, vi ste Albanci nekada bili. Kaže, da, bili smo nekada, ali ja ne pamtim kad smo bili Albanci, ali kako sam doktorica, zanimaju me bolesti, otkrila sam da moj rod Arbanasa boluje od tipičnih bolesti od kojih boluje i albanski narod. Prema tome, narod je neizbrisiv. I kad mi pravi rod i narod ideš, rodiš dijete, pa onda rodiš, tako nastaje rod, pa onda rodiš još više i tako kad se puno toga narodi, nastane narod. Dakle, narod slijedi liniju rađanja, to je ruka Božja koja ide kroz naraštaje, a ne politički narod ovoga kakav je u svijetu. Kako živjeti kršćanski život u čistoći koja je spasonosna? Jer je rađanje, to sam kad sam bio u Malom Lošinju, rekao sam, Gospodine, neću izići pred ovaj narod dok mi ti ne daš bar prvu rečenicu. I već me župnik najavio i ja sam se zatvrdoglavio, neću, ja hoću da ti vodiš ovo. I kad je meni došla riječ, ja sam izišao tako na ambon i rekao sam, sad mi je došla riječ, rađanje je toliko važno da je sam Bog poželio biti rođen od žene. 7 puta sam to ponovio, to je bilo 7 svemira u koje smo mi ušli, to je tolika jedna dubina bila, niko se čuo nije iz toga. I to je istina, a danas se vodi rat protiv rađanja. Ne smiješ biti ni muško, ni žensko, ni otac, ni majka, da pače. Eno, djevojčice u 7. razredu govore da jedva čekaju 18 godina kad će promijeniti spol. Pa to je znak da je Sotona na djelu. Što radimo? Skoro je prekasno. Vratimo se Bogu i vidjet ćemo Spasitelja u vlastitom životu. Neka je blagoslovljen Bog.